Koproducent TV serijala Intervju 20, BH Telekom. nakon općih izbora u Bosni i Hercegovini, novu vlast kada bude konstituirana, dočekat bi trebale brojne promjene u odnosu sa Europskom unijom. Tako bar sada tvrdi europarlamentarac iz Hrvatske, Tonino Picula. Naime, tokom razgovora sa urednicom Sanelom Prašović-Gađo, Picula je davao iznimno direktne odgovore na pitanja koja su ga u nekim trenucima i dobro iznenadila. Tonino Picula, inače stari je prijatelj Bosne i Hercegovine, koji, kako kaže, našu državu nosi u srcu. Možda je upravo zbog toga ekskluzivno u emisiji Intervju 20 prvi put za neki medij rekao s kim će iz naše države i kako Europska unija u buduće pregovarati. Tonino Picula direktno nam je otkrio i zašto će Europska unija od Srbije ubrzo zatražiti da odmah sa 23. i 24. poglavlja pređu na beskrajno bitno poglavlje 31 koje regulira usklađivanje vanjske politike sa vanjskom politikom Europske unije, kao i usklađivanje odbrambene politike. Picula se tokom razgovora osvrnuo i na to kako EU gleda na uništavanje vukovarskih tabli ispisanih ćiriličnim pismom, a komentirao je i niz drugih značajnih pitanja za našu državu. Podsjećamo da je upravo Tonino Picula unatrag mjesec dana i predsjednik delegacije EU parlamenta za odnose sa Bosnom i Hercegovinom i Kosovom. Uporan, odlučan, temeljit. Picula je u politiku ušao početkom 90. godina, kada je shvatio da se mora na neki način usprotiviti razornoj politici Slobodana Miloševića. Roker koji je svirao bas gitaru, mladi čovjek koji je pisao poeziju, sociolog koji traga za pametnim političkim rješenjima i danas s jednakom željom želi praviti neki bolji svijet. Stoga mnogo je razloga da ostanete sada uz BHT1 i pogledate emisiju Intervju 20. Sa europskim parlamentarcem i predsjednikom delegacije Europskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu i Kosovo, Toninom Piculom. Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Intervju 20. Večeras razgovaramo o tome kako bi Evropska unija mogla u narednom periodu vidjeti Bosnu i Hercegovinu. Ko za razgovor o ovoj temi je evropski poslanik, predsjednik delegacije Europskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu i Kosovo, gospodin Tonino Piculo. Gospodine Picula, hvala lijepa što ste odvojili vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i TV serijal Intervju 20. Hvala na pozivu. Evo odmah na početku dotaknut ćemo se ove vaše uvjetno kazano nove pozicije, dakle kao predsjednik delegacije Europskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu i Kosovo. E, mandat vam je pet godina, je li tako? Što vi želite u tih pet godina uraditi, evo konkretno za BiH? Prije svega želio izraziti svoju doista veliku sreću i zadovoljstvo što sam dobio taj posao u okviru Europskog parlamenta jer mislim da se on logično nadovezuje sve ono što sam u politici, a bavim se pogotovo vanjskom politikom već 20 godina, htio raditi i htio mijenjati. Dakle, ne samo mijenjati odnose u Hrvatskoj ili odnos prema Hrvatskoj mojoj domovini, nego prije svega vidjeti promjene u neposrednom hrvatskom susjedstvu. Kad kažem neposrednom hrvatskom susjedstvu, tu je svakako Italija, Slovenija, Austrija, Mađarska, ali mene to, neka se nitko ne uvrijedi, uvijek nešto malo manje zanimalo do onoga što se događa, recimo, u Bosni i Hercegovini. Da pa će, povijest mog političkog aktivizma je neodvojena, pored mog članstva u SDP-u, od moje funkcije glavnog tajnika Hrvatskog društva prijateljstva sa Bosnom i Hercegovinom tamo negdje od 1992. i 1993. godine kad se baš nisu ljudi puno tukli za tu funkciju. I taj, to me na neki način odredilo i kao političara pogotovo onoga koji se želi baviti vanjskom politikom. I sada evo ja u Europskom parlamentu na dužnost sam izabran u svibnju mjesecu po drugi put. Doista sam silno želio svoje znanje, dobrovolju pa i nešto malo iskustva koje sam skupio iskoristiti kako bi se upravo Bosni i Hercegovini pomoglo da izađe iz jednog stanja s kojim je malo tko zadovoljan, kako u samoj zemlji, tako u njezinom susjedstvu, a pogotovo u Europskoj uniji. Ukoliko za pet godina, kada mandat bude gotov, budem svjedok i drugi budu svjedoci nekih ozbiljnih iskoraka i napretka zemlje prema članstvu Europskoj uniji, nitko sretniji od mene. A da li vjerujete u istinu da će to biti moguće? Pa ovako, kada u to ne bi vjerovao, ne bi se ni prihvatio te funkcije. Bosna i Hercegovina nije beznadan slučaj. Ako neko ko se bavi tim poslom, to misli neka odmah se prestane baviti tim poslom. Bosna i Hercegovina je zemlja koja je imala u toj predpovijesti mnogo problema koje neke druge zemlje nisu imale. Ona je složena, kompozitna zajednica, njoj su neka rješenja i nametnuta, ali s druge strane ta vrsta situacije u kojoj se ona sad nalazi treba jednako, tako, treba jednako tako znati iz nje i izaći. I za to će biti potreban dvostruki barem pristup. Dakle, jedna Evropska unija zainteresirana da prigrli zemlje Zapadnog Balkana, dakle, ovo što ja ne nazivam običnim susjedstvom Europe nego unutarnjim dvorištem, atrijem Evropske unije, to je dakle, to su zemlje Balkana, ali s druge strane treba izazvati jednu vrstu i promjena u Bosni i Hercegovini prema tom članstvu. Ništa se neće dogoditi automatizmom, niti nekom samo željom da se tamo stigne, treba će jako puno raditi, a mogu vam razgovarati, možemo razgovarati o tome što je Hrvatska se morala mijenjati naprosto u sebi, na sebi, kako bi postala 28. članica. Evo kao procjen TV serijala intervju 20 je uspješna bosanskohercegovačka kompanija BH telekom oni imaju pitanje za vas, a nekako mi se nametnu da, da ga sad upravo postavim. Dakle ono glasi šta je vaša poruka dakle za BH novu vlast koja će se konstituirati da moraju prvo uraditi istinu, kad vino sjednu u fotelje što da prvo urade Prije svega ono što je pomoglo Hrvatskoj trebati konsenzus. Trebati imati konsenzus da vam je to prioritet ukoliko pobjednici na izborima, a odreda se radi o političarima koji su već jednom bili na vlasti. Imaju iskustvo. Imaju iskustvo. Da se pogledaju u oči i da kažu da članstvo Bosne i Hercegovine i Europske unije je prioritet ove zemlje. Idemo krenuti od to konsenzus. To će možda vjerojatno na verbalnoj razini lako postići. Ali to onda znači da prvi idući korak također mora biti produkt konsenzusa. Idemo mijenjati ustroj, ustav, unutar kojeg se sve ovo zapravo ne događa, ovaj očekivani napredak već godinama. Zašto bih ipak iskazao blagi optimizam da se nešto tako može dogoditi? Pa iz istog razloga zašto sam glasao za Jean-Claude Junckera kao novog predsjednika komisije. Zato što je riječ o čovjeku koji je sudjelovao u dizajnu Evropske unije. On je iskusan europski političar i to je jednog sustava koji je dugo godina dobro radio. Međutim, ne radi više dobro. Evropska unija ima ozbiljnih problema i mislim da je Juncker jedan od onih koji svojim iskusnom znanjem može pomoći da se taj sustav popravi. On ga neće revolucionirati, ali on može bolje raditi. Zato vjerujem da ovi političari sa iskustvom ipak znaju dobro gdje su radili greške u ranijem mandatu a i čini mi se da nema više ni prostora za libi politiku ili skakanje na mjestu, da je se i ambijent oko Bosne i Hercegovine promijenio i da će biti na neki način neki potezi možda i pozitivne znađenje. Kako komentirate upravo izjavu gospodina Junkera koji je dao, dakle, a ona parafrazirat ću vam glasi da u narodnih pet godina neće biti nikakvog proširenja, dakle, Evropske unije, ali da pa možda se malo očkinu vrata za kandidatski status za Bosnu i Hercegovini. Da li to u Bosni i Hercegovini da bude poruka zvančnicima da ima šanse ako budete radili ili pak možda šansa postoji, ali ne nadajte se previše? Ovako, treba dati pravu dimenziju te Junkerove izjave. Ona je ono što se kaže bila za domaću publiku. Juncker zna zašto je izabran i što mu je činiti sljedeći pet godina. Prioritet je Aha. ekonomsko zdravljenje i bolja funkcionalnost europskih institucija. I kad je kazao da nema proširenja u sljedećih pet godina, on je to rekao, uputio je tu poruku, ajmo kazati, žla, tako, eh, građanima starijih članica Evropske unije, koji nekako sporo s tog oporavka eh, povezuju sa možda prebrzim i premasovnim proširenjem Evropske unije koje se dogodilo u zadnjih desetak godina. Inače, od 1995. do tamo 1000, ne, 2007. godine, Europska unija je narasla sa 15 na 27 članica. Hrvatska se priključila prošle godine kao 28. Čak je i za upravljače Europske unije to postalo nešto nepregledno, veliko, nešto što nije učinilo klik u tom nekom spajanju. Dakle, kad je to Juncker rekao, misle prije svega na građane članica starijih Europske unije. To ne bi trebalo frustrirati i demotivirati sve političare ili građane zemalja koje kucaju na evropska vrata i budimo realni. Čak i da to nije rekao. Nema ni jedne zemlje Zapadnog Balkana ovoga trenutka koja može ući po sadašnjem stanju stvari u Evropsku uniju za pet godina. Hrvatskoj je trebalo osam godina u trenutku kada je počelo pregovarati. Zato to vrijeme treba iskoristiti da se naprosto svaka zemlja na svoj način, a Bosna i Hercegovina pona osob, ono, počne baviti doista stvarima koje treba obaviti i da nema članstva u EU. Kada ste prije nekoliko trenutaka spomenuli e, da je u Bosni i prije svega neophodna dakle, promjena ustava, pa e, evo hajmo malo o tome. Evropska unija je postavljala zahtjev dakle, da se implementira presuda sa Idić Finci. E, početkom ove godine vi ćete se toga sjetiti, gospodine Picula, dakle u onom izvještaju europskog parlamenta je navedeno da Bosna i Hercegovina ako misli organizirati u oktobru izbore mora riješiti Sejdić Finci pitanje. I ništa se nije dogodilo. Europska unija u jednom trenutku ponovno popustila. Nismo riješili Sejdić Finci. Imali smo izbore po starom sistemu, odnosno starom ustavnom, jedinom ustavnom rješenju kojeg imamo, a koje je također nametnula međunarodna zajednica nakon rata u Bosni i Hercegovini. Ako sada sve to analiziramo zajedno, da li uistinu istinu Evropska unija ima bolje želje da ozbiljnije se angažira, da li oni to uopće žele? Ako su ovdje u izvještaju rekli na početku godine za prijetovi, ja se sjećam tih tonova, vrlo oštro ne može to, ako ne bude i to, pa su se onda povukli. Šta sad može se očekivati? Teško je pogađati. Međutim, znam da svako kašnjenje u realizaciji ostvarenju onoga što su međunarodne obveze Bosne i Hercegovine će prije svega pogoditi Bosnu i Hercegovinu. Ja čak ne bih stavljao akcent na tom šta će nam oni napraviti. Možete zamisliti situaciju da evo Europska unija iz nekih razloga i ne pokaže interes za Bosnu i Hercegovinu. Ko će biti najveće žrtve tog pomanjkanja interesa za zemlju koja ne želi ostvariti svoje obveze? Sigurno ne građani Švedske, Austrije ili Francuske. Osjetit će to građani Bosne i Hercegovine. Ja doista ne priželjkujem tu situaciju da Bosna i Hercegovina dođe u to jedan mrtvi kut međunarodne politike, zato što uporno se izbjegava suočiti sa obvezama koje mora napraviti. Opisali ste točno jedno stanje u kojem su najavljene sankcije pa se od njih odustale. To vam ide do jedne točke. Ali nakon toga stvari postaju jako ozbiljne jer se počinje osjećati po cijenama u trgovinama, po kočenju izvoza, skupljem uvozu, po svemu onome što jedna nereformirana zemlja počinje u ekonomskom i financijskom pogledu sjećati zbog političkog zaostajanja. To može otići čak i dalje. Evo, danas sam ja upozorio da cijelo vrijeme mi govorimo o, o nekakvoj europskoj perspektivi Bosne i Hercegovine regije. Niko ne spominje, recimo, Crnu Goru. Crna Gora uspješno pregovara. Da, oni otvaraju i Pogove za da. Srbija je počela pregovore. Ona je na oltar stavila nešto što je bio tabu, a to su odnosi sa Kosovom. Ja? Zato što postoji konsenzus unutar zemlje o članstvu u Europskoj uniji kada se stvari obave. Ukoliko se to ne dogodi u Bosni i Hercegovini, to će prije svega osjetiti građani. Ali onda su sva rješenja moguća i zato ne treba kriviti Evropsku uniju. Spomenuli ste Srbiju i Kosovo. Svakako sam namjeravala o Kosovu malo više da govorim s obzirom na vašu poziciju. Ali evo kada smo spomenuli Srbiju, Srbiji niko iz Evropske unije jasno da pače dolaze izjave da ona to još uvijek, da niko to od nje neće ni tražiti. Ne kaže, vidite, vi morate promijeniti ustav jer je po vašem ustavu Kosovo dio vaše teritorije. To niko ne govori iz Evropske unije kada ide u posjetu u Beograd. Znate. I to na određen način ispada da je Evropska unija zaista imala dvojne aršine gospodine Picula kada je riječ o Bosni i Hercegovini gdje se, da ne kažem, sve gledalo, a s druge strane se stavlja na dnevni red problem Srbije, kaže se ona napreduje, otvorit će dakle, pregovaračke procese, ali ovo što je druga država u njenoj teritoriji postao nećemo to sada diramo. Zatvorit ćemo oči pred tim problemom. E, što je vaš komentar? Evo i zbog dimenzije Kosova za koji ste vi zaduženi kroz ovo dakle, izaslanstvo. Evo šteta u što u našoj misiji nema nekih kolegice i kolegica iz Slovenije. Slovenija mora mijenjati Ustav. Ali ne zbog ovog pitanja. Ali, ali ga je morala mijenjati. Pa, Ona je osjećala težinu recimo opanske... Svaka država će da mijenjati da se prilagodi standard u Europske unije. Dopustite, ipak dopustite. dopustite. Izvolite. Ja. Svako ima svoj e, teret na leđima kojeg mora e, riješiti. Slovenija je morala riješiti, recimo, pitanje dvojne imovine e, u svom ustavu. Italija na to inzistirala i onda je tadašnji e, visoki povjereni Haber Solana intervenirao i riješio hoću kazati, što kasnije ulazite u Europsku uniju, to znači da postoje nekakvi povijesni razlozi za zašto je to tako, jer ste se negdje drugdje nalazili u vrijeme kad se ta Europa širila iz onih svojih rudimentarnih oblika. Za Hrvatsko je bilo teško, za Srbiju će biti još teže, za Bosnu i Hrcegovinu najteše. I tu jednostavno ne pomaže kukanje što sad je ovo na spritišću, treba jednostavno pogledati realno stvari kako stoje i vidjeti da li možete bez posredovanja svijeta te probleme unutar vlastite zemlje riješiti. Ako možete, odlično. Ali ako ne možete da se doista morate otvariti možda i nekim rješenjima koje će vam ponuditi svijet. Vraćam se ponovno na iskustvo koje jedino za mene vrijedi, a to je moje iskustvo, da nije Hrvatska i Slovenija, da nisu našle model arbitražnog rješenja osporavane granice, Hrvatska ne bi postala članica EU. Prema tome, ja sam za taj dan, slažem se jedan oštar, jasan dijalog u zemlji oko opcije A i opcije B jer sve ostalo ignoriranje problema ili mitologiziranje da se prema nama primjenjuju neki drugi aršini neće biti dobro. I zato ja sam siguran, evo direktno odgovoram vaše na pitanje, do kraja pregovora Srbije sa Europskom unijom, što šta će se i tamo morati mijenjati. Vjerujete li da će Evo, aktualni zvaničnici sad koji su Srbija, koji su izbore dakle, dobili na teorije Kosovo je Srbija, dakle, da će imati snage za taj korak. Ako sada nisu imali snage da se eksplicite očituju gospodine Picula o tome između Evropske unije i Rusije, koji pravac im je važniji? Srbija još uvijek, sad vam čak i prenosim razmišljanje iz Brisela. Uh -huh. Srbija još uvijek nije članica Evropske unije. I ukoliko želi postati članica Europske unije, onda će morati recimo ne samo na početku svojih pregovora riješiti sve ono što nosi poglavlje 23 i 24, to znamo temeljna ljudska prava, pravo osvođa, borba protiv korupcije, organiziranog kriminala, nego odjedanput jedan put postaje prioritetno poglavlje 31. Koje se obično rješavalo tamo negdje u sredini pregovora? 31 je sinkronizacija sa vanjskom politikom Evropske unije. To je jedna vrsta reakcije, dakle, Evropske unije već ovoga trenutka, možda na ponašanje Beograda, ali je procjenjeno da to ovoga trenutka nije smrtonosna prijetnja pregovorima Beograda sa Briselom, ali uko se ne izađe iz tog stanja da bi možda moglo predstavljati ozbiljno opterećenje do kraja pregovora sigurno će ta slika izgledati drugačije naravno ukoliko to bude volja srpskih pregovarača i srpskih političara i kako vi vidite evo perspektivu kosova kosovo je najmlađa europska država i kao takva vjerojatno nosi i najviše madeža dok se naprosto njezin taj put prema državi i odvijao ono ima europsku perspektivu ali svakako a ki kojeg će ona morati i pravna baština Evropske unije savladati, bit će sigurno najduža od svih onih koji su se odlučili na taj korak. Ali ga ne bi trebalo izdvajati kao državu koja mora dobiti sigurno priliku da savladavajući sve te prepreke postane i članica Evropske unije. A sada kada pogledate stanje na Kosovu, dakle u, u toj državi, pogledate stanje u Bosni i Hercegovini, pa što mislite? Jer ćete imati gospodine Picula više posla? Bosni i Hercegovina je moja stara politička ljubav. Da li nam to donosi neke dodatne olakšice i razumijevanje? Pa, sigurno da a, energiju političku koju imam u sebi sigurno namjeravam koristiti najbolje kako znam i umijem da pomognem građanima i narodima Bosni i Hercegovine da jedan dio problema, ako ne sve, ostave iza sebe. I učinit ću sve što budem mogao da evo, nekakvim savjetima, boravku među ljudima, prije svega slušajući, a onda i savjetujući, da problem po problem e, pokušamo riješiti. Neko je danas u razgovoru sa mnom rekao da ova zemlja vrvi talentiranim ljudima, je, sposobnim, pametnim ljudima. Ali šta onda nije u redu? Nije u redu sustav, nije sistem u redu koji očito te ljude ne koristi na pravi način. I to nije ekskluzivitet Bosne i Hercegovine. Prema tome da biste taj kreativni potencijal mogućnosti zemlje iskoristili, treba mijenjati sustav. Ko to ne vidi, ništa ne razumije. Evo, ja ću to uvjerenje širiti koliko god bude mogao, razgovarat ću, ono što se kaže, od une do drine, od save do mora, ja. bit ću uvijek tu na raspolaganju i kažem, ukoliko budem vidio dio tog napretka u skoroj budućnosti, kao što sam to vidio i u Hrvatskoj, niko sretnije u mene. Kako biste voljeli, gospodine picula da vidite Bosnu evo, u narodne dvije godine? Prije svega da se ne fingiraju nekakvi pregovori, dogovori, da se nemaju što se kaže fige ispod stola pregovaračkog, nego da se napravi iskorak iz nekoliko, nekoliko, ključnih, nekoliko ključnih stvari. Sad smo rekli da je sustav najvažniji. Ja bih volio da vrlo brzo počnemo razgovarati o onome što je ovoga trenutka na stolu kao set obveza, ta matpa puta i da se uz dobre usluge, sugestije političkih i pravnih stručnjaka iz Europske unije, ali i Sjedinjenih američkih država, da se evo stvari sa ovom blokadom političkom u Bosni i Hercegovini počinju micati s mjesta. To će odmah osjetiti, znate tko? To će gospodarstvo, privreda Bosni i će to osjetiti. On osjetit će zapravo se na prikupljanju poreza, osjetit će poslovna zajednica, osjetit će na kraju krajeva i socijala, znači oni koji naprosto očekuju neke vrste socijalnih transfera. Zato je strašno važno napraviti taj prvi pomak u godinu, godinu i po Kako komentirate ovo što se dogodilo na općim izborima u Bosni i Ne iznenađuju me rezultati. Prije svega zato što je sustav ostao isti. Kad imate uvijek isti sustav politički, taj okvir u kojem se sve događa, tada i na rezultati uopće ne iznenađuju. Jer ćete dobiti naprosto one koji su i sada gospodari političkog procesa na kraju krajeva evo sada su na dobile povjerenje građana stranke koji su to dobili prije 20 i nešto godina ali u međuvremenu dva puta su imale priliku da obnašaju vlast i neke druge stranke i političari u bosni i hercegovini pa nisu bili osobito uspješni jer su vrlo brzo nakon samo jednog mandata i smijenjeni prema tome očito tu nešto dubinski treba mijenjati treba otvoriti prosto nekim novim inicijativama nekim novim ljudima i tada će onda izborni rezultati biti drugačiji. A da li mislite sada da ta vlast koja je, da od stranke koje su sada dobile dakle većinu na izborima da će oni gospodine Picula imati te političke hrabrosti i volje da zaista kažu pa stvarno dosta više evo, ne, ne, ajde da ne dozvolimo još četiri godine mandata da budu uništene četiri godine života građana Bosne i Hercegovine. To će vrijeme pokazati ali već i, i u nemiri u veljači ove godine na neki način indicirali su da je ljudima dosta stanja u kojem politika obećava ne donosi promjene. Svi govore o tim nemirima negdje u veljači ove godine, ali su bili ovi nemiri vezani za nesretnu smrt onoga djeteta kada se onaj, onaj osobne isprave, broj osobi, matični broj, broj da, nije predalo, donio, prema tome, bit će dosta takvih stvari u kojima je potpuno jasno da politika ne donosi promjene u, u, u onim elementima života kojim, kojima ljudima to puno znači prema tome mislim da ova vlast koliko god da se sastoji od dobro poznatih lica više nema taj prostor da fingira promjene one će morati nastupiti u jednom relativno kratkom roku ili će se opet dogoditi nešto što nitko ne bi želio niti u bosni i hercegovini niti u susjedima, među susjedima a ni u eu prema tome mislim da ja sam rekao vezujem uh, jedan uh, oprezni optimizam uz formiranje nove vlasti? Evo iz ovoga što ste sada kazali dakle uh, o tome da ipak vjerujete da ova vlast nema više prostora za bilo kakve političke manipulacije, stavljanje važnih pitanja na čekanje. Uh, gospodine Picula, što mislite da li tu postoji jedna dimenzija straha od građana jer uh, i građani su više zaista iscrpljeni čekajući da se neke promjene dogode u bosni i hercegovini da u konsolidiranim demokracijama također postoji to jedna vrsta možda preteška riječ straha političara od građana ali oni se boje da će im ostati kutije prazne na idućim izborima je, da će ljudi izabrati nekoga drugoga u nekonsolidiranim demokracijama sa ili bez navodnika je, doista postoji e, bojazan ili strah političke klase da će se narod pobuniti. Znači jednostavno nezadovoljan vlašću, izaći na ulice i u nekakvom vrsti prosvjeda, pa kasnije, ne daj Bože, i nekakvih ozbiljnih tenzija, zahtijevati promjenu pritiskom sa ulice. To se može dogoditi ukoliko politika nezadovolji očekivanja. E, tu sada treba vidjeti što uopće građani očekuju od novih vlasti jer kao u mnogim europskim zemljama u bosni i hercegovini možda to malo više izraženo građani odavno ne očekuju od vlasti čudo gotovo pa ta jedna vrsta rezigniranosti je postala narodni običaj ali to može ići dok postoje ele zadovoljavanje elementarnih ekonomskih i socijalnih potreba onog trenutka kada kasa postaje prazna i kad naravno postaje opća nesigurnost školovanja zapošljavanja i liječenja tada se to čekanje, ta strpljivost građana na rezultate radikalno smanjuje. Zato i tvrdim da vrlo uvjetno ova vlast e, e, zaslužuje jednu vrstu e, šanse, baš zbog tog što ne vidim veliki prostor da je manipulira. Ja mislim da je to vrijeme prošlo. A što bi recimo vaša poruka bila evo za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine? U buduće međunarodna zajednica, u svakom slučaju Evropska unija, ja, kada bude posredovala ili se trudila da neko novo rješenje bude primjenjivo i u Bosni i Hercegovini, razgovara prije svega sa nositeljima državnih vlasti, a ne sa stranačkim čelnicima. Mm -hmm. znači da li da je ovo su... bila greška kada su se organizirali oni sastanci sedmorke, šestorke? Ako ništa drugo, jasno je da nisu urodili nikakvim konkretnim rezultatom. I zato mi ova preporuka čini se, ako ništa drugo, čini mi se razumna. Da ljudi koji su netom dobili povjerenje građana Bosne i Hercegovine, da doista preuzmu i punu političku odgovornost za promjene u ovoj zemlji i da postanu sugovornici prije svega sa partnerima u zemlji, a dakle onda i sa onima iz svijeta koji će sigurno htjeti pomoći i Danas sam pročitao izjavu šefa OSCE u Bosni i hercegovini gospodina Mura, koji kaže nije važno da se brzo formira i važno je da ta vlast bude stabilna. A iz Brisela je došla poruka odmah nakon izbora. Važno je da se što prije vlast konstituira. Ja sam iz Šibenika, ne iz Dubrovnika, ali sad ću kazati nešto što će ovako na, na Dubrovačku ovaj, eh, pa diplomaciju. Pa nemojte da nam se dole. <laughs> ja bi volio da bude jedno i drugo. Ja bi doista volio da se vlast, brzo oformi formi i to na načelima koji će e, jamčiti koliko je to u politici moguće jednu vrstu stabilnosti. Jer ono što čeka ovu garnituru na vlasti nisu običajni zadaci. To nije zapravo rasprava o tome koliko će biti porez na promet ili ne znam neka vrsta e, rasprava o prostornim planovima. Ova vlast koja je sad dobila podršku naroda, ona mora riješiti krupne strukturne predprobleme kako bi onda ušla u prostor gdje se zahtijevaju standardne teške reforme od vlasti u drugim zemljama od kojih one često i, i, i kod kojih često i ne prolaze dobro. onda ja evo osjećam da je vrijeme da se ti političari ako ništa drugo onda ujedine oko jednog takvog projekta, možda po prvi put nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma, jer ako je Dejtonski sporazum o, na neki način refleksija stanja stvari na terenu iz 1995. godine, onda ovo što dolazi nakon Dejtona mora uzeti potpuno u obzir i sve ove logičke i opravdane prigovore tom sustavu koji zemlju drži u blokadi. I na kraju kraja bi volio da Bosna i Hercegovina bude zemlja koju drži konsenzus o Bosni i Hercegovini, a ne da se stvara stano neka vrsta homogenizacije pojedinog naroda. I ukoliko bi ova generacija političara mogla iskoračiti iz toga, onda bi oni zapravo mislim, vrlo pozitivno bili ocjenjivani od onih koji će doći za njih. A li da će moći? Ali... Ako nisu mogli, evo konkretno, dakle neki od njih su sjedili i proteklih godina, gospodine Picu, u vlasti da, i rekli, ništa se nije promijenilo. Ali sad smo rekli znači, da im se prostor, sesvje, sad im se prostor im se sužava, nešto. prostor se za takvu politiku sužava. Ako ne zadovolje na pozitivan način ta očekivanja, koja nisu nemoguće, nisu previsoka, morat će otići. Mislim, narod će na to reagirati, a to nitko ne želi, ni oni koji su izabrani, a i konačno bi valjda bi varo, narod volio vidjeti jednu ekipu koja će i nešto od obećanja izvršiti. Pa to se drugim zemljama dogodi. A kako biste vi voljeli da izgleda ako dođe do promjene ustava, je taj preustroj Bosne i Hercegovine? Ne mogu se vezati ni uz jedno rješenje. Ja naravno očekujem prijedloge da dođu iz Bosne i Hercegovine, vidjet ćemo koliko su ona on realna, koliko su ostvariva, ali zbog moje funkcije koju ja obnašam, uh -huh. doista moram vidjeti prije svega prijedloge, a onda ćemo o njima razgovarati. Ali neka dođu prijedlost. A kako riješiti zaista trajno hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini? Točno je hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini i dalje otvoreno. Ako ništa drugo, percepcija tog naroda je takva i nju ne treba ignorirati. Međutim, postoje mnogi modeli kako se iz ovog čorso ili iz jedne prakse koja je frustrirala ljude i izađe. Ali treba sjesti i to prepoznat prije svega kao problem. To prije nekoliko godina nisi smio reći ništa protiv dejtonskog ustroja. Ono bi te proglasili malo ne rušiteljem Bosni i Hercegovine. Danas, čak i oni koji su bili ortodoksni u tome, svačaju da ovako dalje više ne može. Mm -hmm. Zanimljivo je to. A kako onda komentirate izjavu gospodina Dodika koji sve češće, da ne spominjemo sad izbornu kampanju koja je bila pa u svrhu toga, ali bez izbora on je koristio to da ocijepljenje Republike Srpske, dakle odlazak iz Bosne i Hercegovine, da je nešto što je neminovnost na ovim prostorima da se dogodi. Pa mislim da nije bilo sedmice tjedna da gospodin Dodik nije tako nešto govorio, pričao, lansirao i tako dalje. Je li mu to pomoglo na izborima da ostvari premoćnu veliku pobjedu u Republici Srpskoj? Ja mislim da nije. Prema tome, ja mislim da ta retorika sada već ima jednu vrstu ograničenog političkog efekta i da teško da ona ikada može biti realizirana na način na koju, kako bi gospodin Dodik ili neki drugi slični njemu htjeli. Prema tome, pomalo ističe vrijeme ne samo jedne takve retorike, nego i stanja u kojem ga se moglo ozbiljno doživjeti. Što ne znači da je problem neozbiljan ali baš zato što bi trebalo na nov način promisliti i ukupnu e, strukturu ili arhitekturu Bosne i Hercegovine ne bi se izjašnjavao u prilog ovome i ovome rješenju. Samo je potpuno sada jasno da ova vrlo kompleksna dvoentitetska struktura Bosne i Hercegovine naravno više ne drži vodu. Jednom su pred ne znam koliko godina mislim izračunali Njemci, naravno racionalni, štedljivi, Kaže kada bi Njemačka, znači zemlja veličine Njemačke bila ustrojena po Dejtonskom sustavu da bi imala četiripet tisuće ne ministara nego ministarstava pametno je dosta mislim da je ovo sjajna zemlja ali premala za tako kompleksan sustav koji je imao samo jednu zadaću devedeset pet godine zaustaviti rat i daytonski sporazum je sjajan dokument ili dobar dokument o zaustavljanju rata ali jednostavno vrijeme je za nešto novo. Pitali ste me par puta o Ustavu. Pa i konsolidirane demokracije, kad se suoče s nekim praktičnim problemima, mijenjaju Ustave, možda ne tako često, ja, svaki 5, deset ili petnaest godina, a evo sada je vrijeme doista u jednoj situaciji u kojoj se Bosna i Hercegovina sada nalazi. Treba se pozdraviti od te diplomatske improvizacije koje je držala vodu neko vrijeme, ali sad postaje blokade. Uh... Pitala sam vas to na početku intervjua, evo sada mi se to pitanje vraća, dakle koliko će u istinu međunarodna zajednica koja je kreator jel, Dejtonskog sporazuma e, imati volje da pomogne Bosni i Hercegovini da napravi te neke korake. Međutim, sada vas molim za komentar. Evo mi imamo OHR, tako ured visokoga predstavnika u Sarajevu i onda vrlo često gospodine Picula se ovdje mogu čuti dakle, e, optužbe uvjetno kazano da OHR i gospodin Incko, koliko god on nama bio drag, čovjek, dakle, bašći ne rade neki veliki posao, odnosno ne rade ništa. Na mjestima gdje su mogli vrlo jasno da reagiraju, oni su stajali sa strane i čekali da se vidi šta će se domaći zvančnici dogovoriti ili ne dogovoriti. Da li mislite da je OHR malo treba sada promijeniti tu poziciju? Pa budemo otvoreni do kraja. Ako je vrijeme potrošilo, dejtonski sporazum, dakle potrošilo i prateće instru... institucije, prateću infrastrukturu, pa uključivo i ured visokog predstavnika, sve ono što je naprosto pomagalo u prvo vrijeme ili bilo zamišljeno da dejtonski poredak saživi, da naravno sanira neposredne ratne posljedice i da osigura nekakav demokratski život državu koja će malo pomalo izaći iz tog ratnog, poluratnog, postratnog stanja u nešto novo. Dakle, i te institucije traže jedan ozbiljan remont i vrijeme je doista da se ozbiljno razmisli kako dalje. Dakle, ako ćemo razgovarati, vjerojatno će se razgovarati o budućem ustroju Bosni i Hercegovine, nije moguće izbjeći naravno ni poziciju visokog predstavnika i svih onih pratećih infrastrukturnih institucija koje su pratile cijeli paket. Što mislite, da li je vrijeme da OHR zatvori ured, da ode iz Sarajeva? Pa Bilo je dosta već pokušaja, bilo je dosta argumenata da se to napravi. Svakako da će doći dan kada i visoki predstavnik treba otići, ali treba vidjeti da li je toga trenutka realno i da li je to prva stvar koja se treba mijenjati. A Kako nisam vi sigurani. diplomatski odgovarate gospodine Picula? Pa kao ministar vanjskih poslova kada ste bili onako diplomatski suzdržano, ništa previše. Dobro pazim da nešto ne ode što ne treba. <laughs> Malo ste spomenuli neke druge svoje sugovorne koje Ja sam naravno radio i dosta grešaka i napravit ću ih još. Ali se nikad nisam trebao dovesti u situaciju da se ispričavam zbog bilo čega. Mm -hmm. A kako komentirate, evo, pričali smo o srbijanskom predsjedniku gospodinu Nikoliću prije početka snimanja emisije i o tom prošlogodišnjem izvinjenju. Kako komentirate činjenicu da gospodin Nikolić, iako je tada obećao u tom intervju, pored tog izvinjenja, da će doći u zvaničnu posjetu Sarajevu, pa čak da će otići u Srebrenicu, evo još uvijek to on nije uradio. Što mislite, da li bi odnos između Srbije i Bosne i Hercegovine možda bio još bolji da se desio takav potez ma je jedna izreka koja kaže ako kaješ a moraš reći b prema ja, tome nakon jednog takvog iskoraka mislim da bi onda trebalo vrlo brzo napraviti sve ono što se podrazumijeva ako si već iskazao žaljenje i ispriku zbog nečeg tako groznog što se dogodilo u srebrenici ali recimo dajmo vremena i nikoliću kao što sam rekao na početku pa ko je očekivao da će gospodin vučić i gospodin nikolić otvoriti se prema pregovorima sa Kosovom i evo doći ovdje gdje su oni danas. Malo tko, malo tko, možda čak i oni koji su glasali za njih sigurno da nisu očekivali da će se to dogoditi. Vrlo je interesantno to, vjerujem da ste pratili, mislim da je posebice se to u Briselu pažljivo pratilo kako, kako će se dogoditi, evo kada ste opet spomenuli Srbiju pa će se vratiti, na to i nećemo više o Srbiji. Parada, dakle, prije mjesec dana je organizirana na način da pa pola grada je bilo potpuno blokirano. Dakle, okopna vozila na ulicama, ptica nije smjela da preleti. Pa tamo su specijalci, dakle, brata od Vučića uhvatili, prebili i tako dalje. Niko nije smio, pa ni onda prođe. Da li je to, gospodine, picula izraz demokracije ako mi blokiramo sad cijeli grad da bismo nešto organizirali? Dakle, čini se da Srbija zbog toga nije spremna na neke stvari. Pa čujte, neke stvari očito moraju doći sa vremenom. Treba vremena i kad kažete tolerancija, pa znate, mislim, element tolerancije nije samo prema osobi druge spolne orijentacije. Mislim, mi smo imali dugo vremena problema sa tolerancijom prema onome koje je drugog etniciteta, nekog koji je pripadnik neke manjinske političke zajednice, taj se tek morao izboriti za svoja prava i tako dalje. Hoću kazati kako vrijeme prolazi. Svaka ta uvjetno rečeno manjinska zajednica u našim društvima radi korak po korak da im se priznaju prava i da ih se tolerira kao isto vrijednim onima koji predstavljaju takozvanu većinu. Meni se čini da je danas u naša društva sve više i više sastavljeno od cijelog niza manjinskih zajednica jer sva svatko od nas se po nečemu razlikuje od nekakve standardne veličine. To što se događa u Srbiji je svakako moment otrežnjenja za političku zajednicu, ali ja sam siguran kako vrijeme bude prolazilo da će Srbija morati krenuti istim putem kao i sve druge zemlje aspirantice, inače će imati naravno problema na tom putu. A što vi gospodine Picu osobno mislite? Dakle, da li je izraz demokracije i poštivanja ljudskih prava ako blokiramo pola grada i onda napravimo paradu? Pa mislim, nekud se mora krenuti. Ta, te osobe koje žele da ih se prizna kao ravnopravno i društva, prije svega imaju pravo imaju pravo to iskazati. A ako vlast procijeni da to može dovesti do velikih nereda i do stradanja ljudi, onda mora poduzeti sigurnosne mjere da se to ne dogodi. Sjećam se izbora za Europski parlament kada su bili u Hrvatskoj. Sjećam se da ste na petoj poziciji tek bili. Eh, SDP vas je stavio petog na listu. Je li tako bilo? Tako je. E, Međutim, nije vam to naškodilo, da pače. E, I tako vi ste ušli u europski parlament. E, I onda ste imali jednu inicijativu, odnosno ideju, e, da se dio nekih evropskih institucija gospodine Picula smjesti i u Vukovar. E, evo malo da o tome razgovaramo. Vrlo rado. Koliko pažnje zaista treba posvetiti, e, evo Hrvatska to može kao članica Evropske unije, u nekim mjestima koja to zaista na jedan poseban, jedan vrlo sofisticiran način trebaju. Da. I naišao sam na otpor toj inicijativi jer ovoga trenutka nije popularno u Europskoj uniji, čak u Europskom parlamentu sve više, govoriti o toj jednoj potrebi da se simbolizam koji je u osnovi Europske unije Uh, ajmo kazati, raširi na više takvih uh, mjesta koje nose snažan simbolički uh, naboj. Svi govore, ne, mi moramo sjedište Europske unije uh, staviti samo na jedno mjesto. Dosta je više Strasbura, dosta je, postoji treće, Luksemburg. jel, ja? Sve to stavimo zbog štednje, prije svega, sve to stavimo u Brisel, pustimo ono što je bilo ranije, idemo biti racionalni, ne putuje nam se 200 milijuna eura troška i tako dalje. Ja mislim ne. Ja mislim da je to potpuno pogrešna poruka nije stvar materijalne cijene i strasbourg i brisel nisu slučajno izabrani da budu sjedišta europskog parlamenta odnosno glavnih institucija upravo zbog snage tog europskog ujedinjenja i potiranja onih opasnih razlika koje su dovele do toga da vam je u prvoj polovici 20. stoljeća stradalo od politike u europi kao nikada ranije i upravo Evropska unija je pozitivan odgovor na tako nešto, a Strasbourg i Brisel nisu slučajno izabrana mjesta i dobro ste primijetili, moja inicijativa oko Vukovara je upravo zato da se naglasi ta jedna simbolika Europske unije preko gradova koji nose osobit značaj. Zašto Vukovar? Ne samo zato što je to grad u kojem žive Hrvatska većinska zajednica i Srpska manjinska zajednica. Tu su pripadnici manjina čije su matične države odreda osim Ukrajine članice Evropske unije. Pored Vukovara teče Dunav, znači jedna glavna, naravno, rijeka Evropska koja povezuje toliko toliko zemalja koje jesu članice Evropske unije, koje još nisu članice Evropske unije. I izbor Vukovara bi bio jasna poruka da politika proširenja nije mrtva. Da se računa i na ovaj prostor koji je južno istočno od Hrvatske, a između Bugarske i Rumunjske. I da se na neki način i tu šalje poruka Sutra smo svi zajedno, naravno ako svi obavimo i napravimo ono što je potrebno da bi naravno prihvatili europske standarde. Naravno, tu točku iza Vukavara ne treba staviti i mnoga mjesta zaslužuju također da nešto od europskih institucija podsjeća na tu važnu i zapravo i spasonosnu europsku formulu. A kako riješiti onaj problem sa tablama na čiriličnom pismu, dakle, kako probuti svijest građana o tome u Vukovaru da ti natpisi treba da stoje tamo? Treba poštovati zakon. Dakle, zakon govori da je to mjesto u kojem živi i srpska nacionalna manjina, nacionalna, ja čak ne volim riječ manjina, ja volim riječ zajednica, koja je manjinska do duše, koja ima prava po zakonu koji je izglasan u hrvatskim institucijama, tada to treba apsolutno poštovati. Uz jednako takvu svijest da ima jedan veliki broj ljudi koji opravdano u Čirilici vidi nešto ono što ona nije to nije pismo agresora to je veliko europsko pismo to je jedna velika kulturna baština koja pripada i hrvatskoj a konotacije političke su neizbježne ja puno više osuđujem one koji manipuliraju tim nezadovoljstvom ljudi nego oni čak koji su i navalili čekićima da to razbijaju da nije ovih manipulatora ne bi se ni ovi ljudi očito povrijeđeni možda Obiteljskom tragedijom ni odlučili da čekićem to razbijaju. Ja? Prema tome, to je uvijek stvari jedne vrste političkog sučeljavanja, ali naravno mislim da je Vukovar mora zadržati taj svoj hrvatski, ali srpski i svaki drugi identitet. A koliko što mislite kako Hrvatskoj kao članci EU sada to zaista škodi što se dešava tamo? Škodilo je puno više da reakcija vlasti nije bila uh, brza, jasna, i ona se tu suočila sa jednim ozbiljnim otporom svojih građana koji misle drugačije. Iako su interesantno, ti građani nisu se bunili protiv tih ploča kada je neka druga politička opcija bila na vlasti i u Vukovar i u Hrvatskoj. Mislite da to ima veze Ima veze. Vrlo sam se iznenadila kada sam čula, pa vi tamo u prošlosti gospodine Picula, pa svirate, pa pjevate, pa band, pa poezija, pa svašta nešto. <hle> Mislim, uopće ovako ne djelujete. Ja se sjećam i kada ste bili ministar vanjskih poslova, pošto ja dva desetak i više godina radim ovaj posao. E, tako da, dugo vas pratim, ako se tako može kazati. E, pa niste mi djelovali tako kao neki rokerski tip. Ne. Onako, vrlo ste doživjeli tu transformaciju. Ne znam kad se zapravo to dogodilo, ja jesam svirao bas gitaru i, i gitaru, nisam bio nikakav virtuoz da pače, to je bilo više ono što se kaže za moj gušt. Pisao sam ja i pjesme i pokušavao to uglazbiti zajedno sa svojim šibenskim bendom. Smo nešto malo sitno radili u Zagrebu. Međutim, onda je došla ta 87. godina i to suočavanje sa Miloševićem na televiziji. I onda ja sam shvatio da gitara nije dovoljna da se mijenja svijet. <laughs> da mi je potrebno nešto drugo. Ja. I da sam se opredijelio za politiku. Mislim da nisam pogriješio, ali bi volio jednog dana kad budem izlazio iz politike, ja, da samo sebi kažem da tog dana kad sam zamijenio gitaru za politiku nisam pogriješio. I ja onda se vratite ponovo gitari. Zasvirate u ikari. Zadnji put sam svirao zajedno s kolegicom Vesnom Škare Ožbolt, ona je bila pjevačica, ja sam bio gitarist. I to nas je natjerao Branko Uvodić u onoj emisiji Lijepom našom. Došao je u Veliku Goricu gdje sam ja bio gradonačelnik i onda je on predložio da ja sviram, a ona pjeva. I onda smo mi pred nekoliko tisuća velikogoričana u sportskoj dvorani odsvirali ono od zvonka Bogdana. Ko te ima, taj te nema. I kako je Vesna otpjevala? Odlično. Ona je bolja Zna. pjevačica nego ja gitarist. Hvala vam lijepa što ste odvojili vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i TV serijal intervju 20. Evo na kraju poruka što je poruka. Ajmo prvo za vlast. Ovo koja će se formirati da budemo precizni. Imate pravo na neke nove greške, ali nemojte počiniti nijednu staru. To je broj jedan. I sigurno poruka građanima Bosne i Hercegovine. Budite kritični. Možda kritičniji nego što ste ikada bili, jer vlast više nema pravo na ono što vam je radila u zadnjih 20 godina. Hvala lijepa, gospodine Picula. Hvala i vama na pozivu. Dragi gledatelji, gledali ste emisiju intervju 28. i dalje uz program vaše televizije BHT1. bosansko-hercegovački reprezentativac, košarkaš njemačkog kluba Bayern München, Nihad Đendović, gost je novog izdanja emisije Intervju 20. Da li se vi nekad naljutite malo na trenera kad je on onako strog pa viče na vas pa vas kritikuje onako vrlo oštro? Naravno, pa bilo je situacija. Ljutite se? Pa ljutimo se, mislim. <laughs> tj, o, mo, pravo da vam kažem, Kovuć Pešić nimalo nije lagan. O, stano je pod, pod, pod uh, intenzitetom i stano je u, u, u radnoj, radnoj formi. I šta je reprezentacija Bosne i Hercegovine naučila, recimo, iz prošlog evropskog prvenstva? Što je ta pouka koju smo izvukali? Pa naučili smo da kad imamo 17 pojena razlike je i da ne prospijemo sve u, u jednu minutu. Intervju 20. Srijedom u 21. Na BHT1. Kada pomislite da niko ne brine o vašim osjećajima... I da drugi ne razumiju vaše potrebe. Doživjet ćete veliko iznenađenje kada shvatite da uz nas možete razgovarati koliko god želite. Po najpovoljnijim cijenama, prilagođenim vašim primanjima. Iznenađenje! U ponudi su tri nova paketa za beskrajnu priču. Po cijenama već od 12,05 KM. BH Telekom. Dajemo više.